Svijeti meni samo svijet, Gracijano. Tek pozornica gdje me svatko mora odglumiti neku tu. A ja žalovitu. A ja ću glumiti budalu. Ja znam da je grijeh rugati, Sali. U njega je bolji konj nego u napuljica i bolji običaj mrgođine nego u palačkog grofa. On je svotko i nitko. Ako drost zapjeva, on s mjesta poskoči boji se svoje vlastite sjene. Da pođem za nje, imala bi 20 muževa. Naziva ste me još krivobjercem i psetom krvničkim. I pljuva ste na židovskim i kaput. Jer uživam tek ono što je moje. Hvala ko ikad prsten, daj se odijeli od mnog prstena. Život moj se odavde onda odijeli, a vama nek onda bude slobodno razglasiti. Da sam joj je mrtan. Što čekaš, židove? Uzmi zalog svoj! Ne, glavniću mi dajte pa da idem. Na javnom. Na javnom sudu odreko se nje! Po zadužnici vršit će se pravda. I opet velim drugi Danijelo. Hvala žive što riječ si me tu naučio. A sad neću dobiti svoju glavnicu. Ne. Lorenzo, pisar moj imate za vas lijepu utjehu. Ovdje je danovnica od bogatoga židova u kojoj Jessica i vama pripisuje sve što bude u času smrti imao.